Dom Božjeg naroda. Zavirite ispod svodova i doznajte zanimljivosti i povijest katedrala posvećenih uznesenju blažene djevice Marije na nebo. Dom Božjeg naroda. Hvala Isus i Marija, poštovani slušatelji Radio Marije. Srdačno vas pozdravljamo iz splitskog studija. Ja sam Zdravka Andrijašević i evo nas na početku emisije u serijalu emisija u kojima idemo u susret proslavi uznesenja blažene djevice Marije ili Velike Gospe. S nama je u studiju don Ante Mateljan, katedralni župnik župe uznesenja blažene djevice Marije u Splitu, ili Svetoga Duje, kako mi volimo u Splitu govoriti. Donante, hvaljen Isus i Marija i dobrodošli u naš studio. Vas da bude i lijep pozdrav vama i svim slušateljima. Vjerujem, Donante, da i vi dijelite zadovoljstvo što ste zajedno s našim slušateljima i što ćemo govoriti o Velikoj Gospi. Pa uvijek je lijepo i porazgovoriti i malo porazmisliti o blaženoj djevici Mariji. Ja nekako to doživljavam kao odnos prema majci. Tako sam naučen od svojih roditelja i nekako blizina i samog svetišta Čudotvorne Gospe Sinjske doma meni je bilo uvijek jedan poticaj da svetkovina Velike Gospe bude osobito doživljena, a onda i evo sadašnja služba ima 3 godine župnika katedralne župe uznesenja blažene djevice Marije, nekako me uvijek iznova potiče i na razmišljanje i na pokušaj da se nešto u ovoj župi, koja je svakako osobita, učini baš u onom kršćanskom smislu ištovanja blažene djevice Marije i koliko je moguće žive pobožnosti, jer u ova vremena svima nam je to itekako potrebno. Evo na trenutak ću se vratiti da podsjetim naše slušatelje, i vi ste sada rekli da dolazite, potičete iz ponosne Cetinske krajine, kraja koji je nadasve vjeran majci Mariji, gdje ima puno i duhovnih zvanja, pogotovo prije. Da spomenemo i nedavno da su zaređena 3 brata, rođena brata, koji isto potječu iz Cetinske krajine, i evo to zahvaljujemo majci Mariji, da kažem, daru našoj mjesnoj crkvi, ali inače crkvi u Hrvata, za ta 3 mlada nova zvanja. Svakako, mene je 2. srpnja nekako vratila me je u pamet činjenica da je u našoj Cetinskoj krajini 2. srpnja zavjetni blagdan takozvane Gospe Petrovske. Prije točno 125 godina bio je strašan potres, kažu 6,7 stupnjeva, koji je puno toga razorio, i tada su se naši ljudi zavjetovali blaženoj djevici Mariji da će taj dan biti zavjetni blagdan. Zanimljivo je da nakon toga vremena upravo u mjestima koji su najviše stradali potresom dobili smo dobre i svete svećenike. I pokušao sam malo računati, pa mislim da je nekoliko stotina duhovnih zvanja iz toga uskoga kraja rodilo se, kako svećeničkih zvanja i misionara i posebno ženskih redovničkih zvanja, tako da vjerujem da pobožnost prema blaženoj djevici Mariji, što bismo mi rekli, na jedan, kada je ustrajna i kada je iskrena na dugi rok, donosi stvarno plodove za cijelu crkvu. Da, tu pobožnost našega naroda vidi se baš na svetkovinu Velike Gospe, kada i mlado i staro danima prije dolazi u zavjetna hodočašća našoj Velikoj Gospi. Ali Donante, dopustite mi evo da kažem i jedan svoj doživljaj na Stari Grad,
kad se popne, gdje su zidine na kojima se pojavila Gospa za vrijeme turske najezde i opkole Sinja, pogled koji seže na Sinjsko polje, pogled koji seže na Gospu Sinjsku, to je jedan prelijepi veliki kip majke Marije koja onako, mogli bismo reći, zakriljuje cijelo to Sinjsko polje, odiše i govori, ukazuje na tu pobožnost sinjskoga čovjeka, čovjeka Cetinske krajine. Čini mi se da ovdje se može dodati još dvije stvari. Jedna je upravo na gradu u Sinju nalazi se križni put. I taj križni put vodi gore do vrha, do Gospine crkvice. Svima nam je prođi kroz taj križni put da bismo došli do vrha, da bismo došli do Krista. To je jedna stvar. Druga stvar je, tamo gdje je jaka pobožnost, tamo gdje je jaka vjera, jako je protivljenje. I to se osjeća danas, na primjer, u našem narodu, ali to se osjeća i u Cetinskoj krajini, koliko god pobožnost prema Blaženoj Djevici Mariji bila izuzetno jaka i iskrena. S druge strane, u tim krajevima, nažalost, rodilo se i mnogo protivljenja i crkvi i Bogu, i s tim moramo uvijek računati. Isus reče svojim učenicima da nikad nije učenik veći od učitelja i da onim putem kojim je on prošao valja i nama ići. S te strane ne treba se bojati, ali treba biti realist. Realist u vjeri je onaj koji stavi u Božje ruke s povjerenjem, poput Blažene Djevice Marije. I onda kad mu se čini da ne ide sve po njegovu, kad stvari izgledaju da smo na gubitničkoj strani. Bog nikad nije gubitnik. Da. Samo što je naša perspektiva prilično kratka. Da, i ne smijemo zaboraviti na one Isusove riječi. Treba nam zvoniti ušima, ne bojte se. Tako je. A ne boji se onaj koji je unutar sebe, koji je u duši slobodan. A sloboda se osvaja, sloboda se osvaja, ona dozrijeva. Sveti Augustin je dao jednu fantastičnu definiciju slobode. To je sposobnost da činimo dobro s Božjom pomoću. Da čovjek dozori do toga da svjesno živi dobro i čini dobro. I da zna da to nije samo njegovo djelo, nego da je to uz Božju pomoć i Božji poticaj, i iz toga se rađa jedna unutarnja sigurnost i, vjerujem, jedna smjelost na ovozemaljskom putovanju koje na kraju uvijek završava, mi vjerujemo, sa pouzdanjem i predanjem u očeve ruke. I da uvijek dobro pobjeđuje. Dobro pobjeđuje. Postoji cijena. A vratimo se sada Blaženoj Djevici Mariji. Koliko je ona cijenu platila? I pristati na tu cijenu, Isus će reći, to znači izgubiti sebe, izgubiti svoj život. Zapravo, u perspektivi ovoga svijeta, biti lud. Da. Budala. Da. Na koncu, ko čini dobro? Budale i sveci. A mi svece obično nekako proglašavamo budalastima. Samo što je to u Božjim očima drugačije. Rekli ste, 3 godine ste katedralni župnik i vjerujem da nije baš lako. Što je došlo s teom, da kažem, obvezom? Kakve su obveze došle? Kakve, ako mogu reći, težine? Pa, već nekih prije toga 10 godina ja sam bio upleten u realizaciju projekta Riznice Splitske katedrale, odnosno Muzeja sakralne umjetnosti, i u zahvate oko obnove kao član povjerenstva za obnovu katedralnih objekata, tako da mi dolazak u katedralu nije bio nešto, nekakav šok, s tim da sam također i kroz prethodno vrijeme pastoralno pomagao tadašnjem župniku don Tomislavu Čubeliću. Ipak, kad čovjek preuzme svu odgovornost na jednoj župi, onda to drugačije izgleda. Katedralna župa je neobična župa. Ona je prva od 24 župe koliko postoji u Splitu. Ona je najmanja župa, ona je župa sa najmanjim brojem vjernika, ona je župa sa
vrlo malo i to staračkog stanovništva koje je ostalo živjeti u samome centru grada, a s druge strane to je župa koja osobito u ljetnim mjesecima trpi, rekli bismo, jedan udar od turista i od svega onoga što se događa kroz ovaj masovni oblik turizma kojemu smo mi podvrgnuti. Kako da kažem, se borite protiv toga da naša župa, naša katedrala, da zadrži i preko ljetnih dana u sezoni kada je prepun i grad, i vjerujem da nezaobilazno je mjesto mnogim turistima koji dođu u Split, kako donante zadržati sakralnost toga prostora, kako ne potpasti pod utjecaj tih turista, jer znam da nas svi, dugo ste nas vodili kroz procesiju Svetoga Duje i znamo vas kao svećenika koji nas uvijek vraća na onaj izvor. Bez obzira kako slavili, što slavili, u kakvim okvirima, u kakvim okolnostima, uvijek ste vi bili svećenik koji nas je pozivao da ne zaboravimo ko smo, šta smo, gdje smo i da budemo svjesni trenutka. Pa kako to sada kao župnik katedralne župe, kako to sada se, da kažem, borite protiv toga najezde tih turista? Ne može se tu boriti. Zašto? Mislim da su tu tri stvari posrijedi. Jedna je da najveći broj ljudi koji dolazi, dolazi iz nekih drugih pobuda. Dakle, dolazi iz znatiželje da vidi nešto od antičkih spomenika, atraktivnoga izgleda, sa informacijama koje uglavnom pokupi sa interneta, odnosno društvenih mreža. Dakle, ljudi koji nisu upućeni u kršćansku vjeru. I njima jest crkva jedan kršćanski objekt, ali on nije mjesto kao što je za vjernike, mjesto pobožnosti, mjesto susreta s Kristom. Drugi problem je problem onih koji organiziraju, vode i tumače. Tu ima dio ljudi koji su kršćanski poučeni, koji znaju razlikovati ono što je, ne znam, antičko, ono što je nekakvo kulturno dobro pod zaštitom UNESCO-a i tako dalje, od kršćanskih elemenata i bitno je funkcije zapravo crkve i tu su velike razlike. Od vodiča do vodiča, ja nekad stanem sa strane pa slušam, pa se krstim, šta sve pričaju. A ima onih koji zaista se potrude da prenesu ne samo informaciju, nego i određenu kršćansku poruku. Treća stvar je pitanje prikladnih materijala koje mi nudimo ljudima. Mi smo, organizirajući riznicu Splitske katedrale, odnosno Muzej sakralne umjetnosti, čini mi se, napravili jedan dobar korak u prezentaciji kršćanske baštine. Dakle, prvenstveno kršćanske baštine u našoj riznici, dok je u prizemlju uređena prikaz nastanka katedrale i vremena Dioklecijana, dotle su zapravo sve izložbene dvorane pune sa kršćanskim elementima. I to mi se čini jako važno, kao što mi se čini jako važno da smo uspjeli prostore koji su unutar katedralnog kompleksa, a koji su bogoštovni prostori, tako ponovno urediti i oblikovati da se to vidi. To su primjerice dvije kapelice Blažene Djevice Marije na Peristilu, u koje su vraćene oltare i koje nismo još do kraja uredili, ali koje bi trebalo još unutra obogatiti i učiniti pristupačnijima. To je ono što mene osobito veseli, kripta same katedrale, koja je u stvari crkva Svete Lucije, koju smo potpuno obnovili, uredili, postavili novi oltar i čini mi se da ne samo za blagdan Svete Lucije, nego inače taj prostor može poslužiti ne samo za turističko vođenje. On može poslužiti i za male grupe, za duhovne obnove, za meditacije, može poslužiti za primjerice izložbe sakralnih motiva. Vrlo zanimljiv prostor. Obnova same unutrašnjosti katedrale omogućila nam je da istaknemo elemente kršćanske vjere i
na oltarima, propovjedaonici, Bovinovim vratima i u samome koru katedrale. Tako da mi se čini s te strane da je u posljednjih godina jako puno učinjeno, ne samo na revalorizaciji kulturne strane i baštine, arheološke i konzervatorske, nego također i duhovne, odnosno kršćanske, bogoštovne. Da, evo čujemo da u zadnje vrijeme strani vodiči dolaze i govore o našoj kulturnoj baštini. Zasigurno je maknuta, da kažem, sa strane ta vjerska baština, a to smo mi. To je dio našeg identiteta, oni dolaze u našu zemlju, u naš grad, među nas. I na neki način trebali bismo im pokazati ko smo, šta smo, od kada smo tu, gdje smo sada. Ti modalni glagoli treba, mora, valja, jako lijepo zvuče, ali kad se to ide realizirati, onda meni se čini danas da nekoliko stvari valja imati na pameti. Prva je da informacije koje ljudi primaju nisu više na isti način kako je to bilo prije 20 ili 30 godina. Danas svatko sa sobom ima mobitel, ima mrežu, ima stranice i kad pogledate na raznim jezicima stranice koje govore o Splitu, 90% kad se radi o centru, o palači, radi se o Dioklecijanu, radi se o Antici, puno manje je onoga što je kršćansko, a ipak smo ovdje od 7. stoljeća, zapravo crkva je živa sve do dana današnjega. Ono što nam je u perspektivi napraviti, čini mi se da trebamo napraviti materijale koje ćemo ponuditi ljudima u obliku vodiča i na različitim jezicima i kao materijale na mreži, koji će imati kršćansko nadahnuće. Ovih posljednjih mjeseci nekako sam se uhvatio u koštac s idejom da s poslom da napravimo jedan vodič za katedralne objekte, dakle katedralu, kriptu, zvonik, riznicu, krstionicu Svetog Ivana, koji će imati ne samo povijesne podatke i informacije o umjetničkim dijelima, nego će imati i neka osnovna objašnjenja, na primjer, što je to oltar, što je to krstionica, što je to svetohranište, što to nisam našao u nijednom turističkom vodiču. Na koncu mi imamo jednu monografiju napravljenu krajem 80. godina, koja je umjetnički vrijedna, ali je zapravo već na jedan način i po fotografijama zastarila, jer od tada je puno toga obnovljeno i uređeno. Mi nemamo adekvatnog materijala kojega ćemo ponuditi ljudima i čini mi se da je to jedan od poslova koji nas sada čeka, da se to napravi uredno i dobro. Druga stvar je da katedrala treba biti otvorena za bogoslužje i ona treba biti u funkciji kao crkva. I ona to jest kroz godinu sa redovitim bogoslužjem, sa sakramentima krštenja i vjenčanja, to je opet priča za sebe, sa mogućnošću da različite grupe na različitim jezicima mogu doći u katedralu i slaviti svetu misu. Mi smo prošli tjedan imali ovdje u Splitu dolazak američkog nosača aviona Gerald Ford i nazvao me je kapelan, katolički kapelan sa tog nosača aviona, i on je sa jednom grupom, malom grupom, ali grupom svojih vjernika došao lijepo u katedralu slaviti svetu misu. Jako lijepo. Ovih dana smo imali jednog svećenika iz Denvera, iz Kolorada, koji je sa svojim bližnjima ovdje došao u Split i koji je svaki dan s nama slavio svetu misu. Dođu tu i neki hodočasnici koji su na putu u Međugorje, dođu neke grupe koje žele zapravo stvarno u katedrali pomoliti se, slaviti svetu misu, i to uvijek omogućujemo i to nam je radost. I uvijek to ima prednost pred turističkim grupama i posjetima. Naravno. Mi se na Radio Mariji uvijek trudimo da lijepe
poticajne vijesti donosimo našim slušateljima. I ovo sad što ste rekli, lijepo čuti, ne samo za nas Splićane, nego vjerujem i za naše vjernike diljem naše domovine. Kad očekujete izlazak tog novog vodiča? Pa to ovisi o nekoliko stvari. Zapravo, iskreno govoreći, potrebno nam je vrlo kvalitetnih fotografija i osobito materijala koji se nalaze u samoj riznici, i sigurno će par mjeseci trebati da sve to uredimo zbog jednostavnog razloga. Trenutno, sada u ljetnim mjesecima je toliko navala ljudi da mi ne možemo na par dana zatvoriti prostore, skinuti vitrine, posnimiti predmete i tako dalje. To su jednostavno tehničke stvari. Druga stvar koja mi se čini je da, barem ja kao župnik, ne bi želio da to bude nekakav moj privatni ili od par ljudi posao, nego bi želio da iza toga stoji nadbiskupija. Da. U razgovoru sa sadašnjim nadbiskupom, odnosno apostolskim upraviteljem Želimirom Puljićem, on je izrazio stvarno dobru volju da biskupija u tome sudjeluje. Ja sam mu poslao sve pisane materijale čisto da malo i sam pročita i uvidi. Vjerojatno će to trebati dotjerati i opet te materijale trebaju prokontrolirati netko sa strane konzervatora, netko iz stručnjaka za crkvenu povijest. Ali stvari se pomiču i nadam se da će to biti dobro. Sada bih spomenuo još jednu zanimljivu stvar. Nedavno su me nazvale dvije vjeroučiteljice koje rade sa djecom koje su u bolnici. Ako dobro pamtim, škola Marijan, osnovna škola Marijan, ima kao svoju podružnicu jedan odjel koji je u stvari u bolnici na dječjem odjelu. I jedna vjeroučiteljica, časna Jelena, u dogovoru sa Boženom, drugom vjeroučiteljicom, pitali su imali nekakvih materijala koje bi se mogle ponuditi kao nekakva podloga djeci za njihov rad. I ja sam im poslao jednu priču o Svetom Dujmu. Odgovor mi je bio vrlo zanimljiv. Dogovorili su se da djeca naprave ilustracije, da oni naprave u stvari slikovnicu o našoj katedrali i o Svetome Dujmu, koju, ja se nadam, da možemo ove zime realizirati i možda dogodne za blagdan Svetoga Duje u Devetnici prezentirati kao jedan onako vrlo lijep, nadam se, i vrlo vrijedan događaj. Tako da takvih inicijativa ima. Od kad smo obnovili zvonik od prije praktično 2,5 godine, jedan broj i vjeronaučnih skupina i djece iz škola dolazi i mi uvijek svima dajemo besplatan ulaz, ne samo u katedralu, nego i na zvonik, i u riznicu, i u krstionicu. I koliko mogu, potičem i župnike i vjeroučitelje da iskoriste takve mogućnosti kroz školsku godinu kad imaju mogućnost terenske nastave ili nekakvih obilazaka, da u to uključe također i katedralu. Ja nastojim uvijek biti tu prisutan. Vrlo me je iznenadilo da djeca koja su iz okolnih dijelova grada, recimo iz Varoša, kad je bila jedna grupa iz škole Marijan, pitao sam ih koliko je djece od njih 30-ak, koliko ih je bilo, prije toga bilo u katedrali. Ostao sam zaprepašten, bilo ih je 4. Dakle, postoji još puno toga što bi se moglo učiniti i ja vjerujem da vremena koja su pred nama su pogodna za nove oblike evangelizacije, a i to je jedan od oblika evangelizacije. Naravno. Evo, htjela bih reći da ovaj vodič koji će, nadam se, skoro izaći, da neće samo biti za turiste koristan, nego i za nas. Pa dok sam na tome radio, na tekstualnom dijelu, i sam sam otkrio puno toga što nisam znao. Od pojedinih događanja, a pogotovo osoba koje su, mi se čine da su vrijedne spomena,
od biskupa koji su se stvarno zalagali ne samo za materijalne stvari, nego i za duhovnu obnovu, do ljudi koji su kroz umjetnički rad zapravo evangelizirali, poput, ne znam, Andrije Buvine i njegovih vrata, da, koje je u stvari evanđelje u 28 da, slika. Da. Tako da ima puno toga što je vrijedno zapoznavati, za razmisliti, a vjerujem i što nam može biti poticaj za molitvu. Malo prije smo govorili Sveti Duje Dioklecijan. Moram reći kako sam ja to doživjela. U podne, sad pogotovo u turističko, u ove dane ljeta, običaj je u podne kao da izađe Dioklecijan, pozdravi prisutne, pa se napuni peristil sa turistima, za neke je to atrakcija. Međutim, ono što sam primijetila, Dioklecijan u tom obraćanju, tom svijetu, ipak mora sačekati da stanu zvona Svetog Duje. Dakle, evo, o tome je li Split grad Svetoga Duje ili od Dioklecijana. Donante, zahvalni smo vama i vašim suradnicima koji su radili na, spomenuli ste, otvaranju katedralne riznice. Mislim da je to, evo da se ovako izrazim, pun pogodak. Opet kažem, ne samo za naše goste koji dolaze u Split, nego i za nas koji živimo u ovome gradu, i čujem da je jako dobro posjećena. Pa, riznica je dobro posjećena, mora se stvarno reći. Iako najatraktivniji dio je zvonik. Da. Zvonik zapravo privlači najviše ljudi. Ljudi se žele popeti. Mi smo prije, evo, sada će biti malo manje od 3 godine, u jednu godinu dana, baš i kad je krenula i ona nesretna pandemija, uhvatili se unutarnjeg obnavljanja zvonika, koji je potpuno iznutra obnovljen, i to vrlo kvalitetno, tako da danas popeti se na zvonik je jedan ugodan izlet, a sa zvonika od njegovih 60 metara visine, 57 metara visine, puca stvarno prekrasan pogled i na Split i na okolicu. I ne vidi se samo Šolta. Da, vidi se i Brač i Hvar i Vis. Da, da. Ali zvonik je simbol grada. Zanimljivo je da je splitski zvonik građen 300 godina, da su ljudi ostavljali oporučno novac za dogradnju ili popravak zvonika. Naprimjer, Marko Marulić je u svojoj oporuci ostavio dio novca za popravljanje zvonika. Ima tu vrlo zanimljivih detalja, jer u zvoniku, odnosno na zvoniku, osobito nakon obnove koja je vođena krajem 19. stoljeća i početkom 20. stoljeća, mnogi elementi koji su bili uzeti sa starokršćanskih i antičkih spomenika su preneseni. Frane Bulić je njih, da bi ih sačuvao, ugradio u svoj tuskulum na manastirinama i u vrtu kojega je tamo napravio, ali je dobivena jedna kompaktna cjelina. Svakako radovi nisu gotovi, jer projekt kojega sada imamo zajedno sa Ministarstvom kulture i koji se već par godina odvija je uređenje periptera. Sjeverna strana periptera dobro napreduje, bit će jako velikoga posla sa južne strane, budući da su stupovi prilično vremenom nagriženi od soli, i tu će zahvati i utvrđivanje gornjega vijenca biti prilično zahtjevni, a to će dosta i koštati. U svakom slučaju, primjerice, obnovu zvonika je financirala kompletno nadbiskupija. Mnoge radove ili također i uređenje kripte, ne možemo se osloniti samo na sredstva iz ministarstva, ali mislim da je manji problem pitanje samih sredstava, nego treba raditi ono što je nužno i s druge strane ono što je, rekao bih, korisno da se istakne, zaista ono što je najvrijednije. Kad se sve ovo skupi i sabere i povuče crta,
što je najvrijednije. U samom cijelom tom sklopu najvrijednije je svetohranište i onaj koji je u njemu. Naravno. Dakle, sve to treba biti, ako ćemo zaista kršćanski gledati, treba biti usredotočeno na vjeru u Kristovu prisutnost i stvarno poštovanje Krista gospodina. I da svi naši putovi u katedralu vode ka svetohraništu. To je. Donante, postoji li mogućnost da u ovim ljetnim danima kad je grad pun turista da imate male grupe mladih ljudi koji su voljni svoju energiju, svoje znanje pomoć vam u tome da oni budu na vratima, da oni objašnjavaju neke stvari, da otvaraju, da pomažu turistima, da pokažu tu nekakvu ljubaznost i tu radost da rade taj posao, jer možete računati ili na vjeroučitelje recimo da vam pomognu tim danima da budu susretljivi, da vam pomognu u prihvatu turista. To je lipa ideja. Čak smo imali, mislim, par puta inicijative baš od grupa mladih, ako se ne varam, od SKAC-a, da su oni organizirali i onda bi oni tumačili, odnosno vodili. Mi smo otvoreni za takve inicijative, ali onaj tko poznaje kako funkcionira grad u ljetnim mjesecima, nama je trenutno problem čak naći ljude od povjerenja koje ćemo platiti da budu prisutni. Jer potraga, ne znam, i za poslom, i mnogi se tuže kako nema posla, u stvari, a zapravo malo je ljudi koji bi mogli ili trebaju, uglavnom radimo preko student servisa i preko nekih dakle treba poznavati ljude, ipak se radi tu o čuvanju vrijednih stvari. Da je moguće uključiti više laika, vjerujem da je to istina. Ima i još tu nekih drugih stvari, a to su neke inicijative osobito povezane uz riznicu, kao što su inicijative radionica sa djecom. Vrlo vrijedne su radionice za naše najmlađe. Tako da se uvijek nešto događa. Mi, nažalost, trenutno nemamo prikladnog prostora, recimo, gdje bi mogli organizirati prezentacije knjiga i ovakva događanja. Ako Bog da da jednog dana uspijemo riješiti pitanje palače Skočibušić Lukaris na samome prednjemu peristilu, dijelu, na peristilu, na prednjem dijelu naše riznice, onda bi se tu otvorio jedan dodatni prostor i izložbeni prostor, ali i za druge inicijative. Je to još aktualno? To nikad nije prestalo biti aktualno, ali je stvar je vrlo zapravo banalna na jedan način. Uglavnom se misli da je to pitanje samo novca. A nije pitanje novca, nego je pitanje dobre volje, i to dobre volje gradske vlasti. Gdje se stvari mogu vrlo, pa ja bih čak rekao, vrlo jednostavno riješiti, a nisu vezane samo uz riznicu Splitske katedrale, nego su vezane i uz neke druge objekte i gradske objekte, kao što je, na primjer, pitanje Muzeja grada Splita, koji također ima, raspolaže sa nekim prostorima koji su u crkvenom vlasništvu i tako dalje, gdje bi se jednim normalnim ljudskim razgovorom i dogovorom moglo puno toga razriješiti. Zašto se to ne događa, meni jednostavno nije jasno. U jednome trenutku jedna gradska vlast je shvatila da je korist gradu da se riješi pitanje, primjerice, na peristila. Tada je gradska vlast donijela odluku da se taj prostor namijeni za upravo Muzej sakralne umjetnosti, pa je onda između države, županije i grada napravljen dogovor i u par mjeseci su se u tom dijelu stvari riješile. Nakon promjena gradske vlasti, ja ne znam koliko zadnjih mandata, ali u zadnjih, pa usudio bih se reći, skoro nekih 10-12 godina,
gradska vlast, odnosno koja upravlja gradskim prostorima, za taj dio nema sluha. Zašto je to tako? To je meni zagonetka. Mogu gatat, ali ne bih htio gatat. Pa nećemo to. Donante, moram spomenuti i to, vi ste katedralni župnik i kad u ovim smo sad vremenima, vi se ne povučete u hlad svoga stana ili župskoga stana, nego ste sve prisutni. Vidimo kako evo pazite kad dolaze turisti, surađujete s njima, prisutni ste, vidite se, tu ste, kao pravi domaćin. Stvar je u tome da sam ja sam kao svećenik i neke stvari osjećam da moram biti tu prisutan. Primjerice sada kad se na Peristilu počnu događati događaje Splitskoga ljeta, uvijek je potrebno da neko bude, meni je na jedan način lakše, bolje se osjećam kad sam sam u toku događaja nego da nekome to delegiram. Druga stvar je da ja sam još uvijek profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu, što mi dakako jedan dio moga vremena nosi, ali ako Bog da za godinu dana kad on je u mirovinu, onda bi se mogao, ako tada ostanem u katedrali, jer kad dođe novi nadbiskup i kad dođu nove promjene, onda Bog dragi zna kud će i kako će to sve skupa riješiti. Ali uglavnom je lijepo vidjeti našeg svećenika u te dane da bdije nad svim tim događanjima. I ono što isto moram spomenuti je to da nakon dužeg vremena, bez obzira što je mali prostor naše katedrale, s vašim dolaskom postavljene su klupe gdje možemo mi vjernici koji dođemo kleknuti, gdje se možemo pomoliti i to nam puno znači, evo moram reći. Pa ja sam bio u prigodi, odnosno u mogućnosti, nakon što su skinute skele kod obnove katedrale, nekako se dogovoriti sa tim trenucima svećenikom kojemu je povjerena crkva Gospe od Obrića, koja je dana na upotrebu grkokatolicima za njihovu župu Svetog Ivana Krstitelja, i sa ocem Zenjom sam se dogovorio da klupe koje njima ne trebaju prenesemo u katedralu, i to smo učinili. Tih 6 klupa čini mi se da su dale jedan pečet, bar rekao bih, liturgijskog prostora. Nakon toga napravili smo ispovjedaonicu, što mi se također čini važnim, da ispovjedaonica postoji i da bude mjesto za ispovjedanje. I don Marko Čubelić, kanonik prvostolnog kaptola, svake nedjelje kroz cijelo jutro je na raspolaganju za ispovjedanje i on je stvarno velika pomoć. Zatim, jedan dio smo napravili uz sam oltar novih klupa, manjih, koje ne zauzimaju puno prostora, ali su prikladne kako za svećenike i bogoslove, tako i za vjernike. Prošle godine, odnosno do siječnja ove godine, obnovili smo staro svetohranište. To je svetohranište koje je negdje iz početka 16. stoljeća, kameno prekrasno svetohranište koje je sada potpuno uređeno, i moja želja je bila da presveto bude na glavnom oltaru i da stvarno bude na mjestu, jer taj oltar napravljen u stvari sav usredotočen na to svetohranište sa još onom arkom koja je iznad, koja je služila kao zapravo prostor za izlaganje presvetog tajstva. Trenutno obnavljamo jedan dio u koru, kako korskih sjedala, što radi restauratorski zavod, i stolica, odnosno onog materijala, klecala koji je već potreban obnove, tako da se stalno nešto radi. U planu nam je vjerojatno započeti sljedeće jeseni zime radove oko oltara Svetoga Duje, gdje treba urediti i gornji prostor koji je oslikan sa slikama koje prikazuju tajstva Gospina života, pozadinu samoga oltara sa čišćenjem i uređenjem. To su stvari koje
usporedbi s onim što je učinjeno do sad su relativno male, ali ipak treba vremena da se obnove. Uz uređenje propovjedaonice, uz nove orgulje koje su stavljene u katedralu, dobili smo jedan prostor koji jest malen, ali je, ja bih se usudio reći, izuzetno lijep, prikladan i u liturgijskom smislu jako zgodan, jer vas vodi, jednostavno vodi vas k oltaru, vodi vas k presvetom oltajstvu. Bogu hvala, Donate, vjerujem da će mnogi naši slušatelji biti vam na neki način zahvalni za ovo sve što ste sad izgovorili, što su evo te promjene nastale u našoj katedrali. Sad bih vas zamolila da se malo osvrnemo na onu procesiju od naše katedrale na Veliku Gospu do crkve od Pojišana. Pa, naša katedrala je posvećena Blaženoj Djevici Mariji od Gospe od Uznesenja. I glavni oltar u crkvi imao je uvijek lik Blažene Djevice Marije. Neki od dijelova sa prethodnih oltara prije današnjega, koji je napravljen otprilike oko 1600. malo poslije 1600. godine, oni se danas nalaze u riznici. Interesantno je da je brat nadbiskupa Sforze Ponconija, Matej Pončun, oslikao sami luk iznad oltara sa eukaristijskim motivima, ali je na dio kojega drže anđeli, dakle na onu arku gdje bi trebala biti pokaznica, tamo je lik Uznesenja Blažene Djevice Marije, slika Uznesenja Blažene Djevice Marije. Osim toga, u našoj katedrali su bile i Gospine ikone. Vjerojatno ikona Gospe od Žnjana je također iz katedrale. Gospa od Sustipana po svoj prilici. To su slike koje su iz 12. i 13. stoljeća i ukazuju na štovanje Blažene Djevice Marije u katedrali. Ono što se je nakon Domovinskog rata dogodilo je jedna od najljepših stvari, meni se čini vjerničkih stvari ovdje u Splitu, a to je povezanost svetišta Gospe od Pojišana, gdje se posebno štuje Blažena Djevica Marija i to je svetište koje je svetište pomoraca, povezano sa katedralom na način da se slika Gospe od Pojišana, koja je nekada bila u katedrali, vrati u katedralu, ujutro na Veliku Gospu, da cijeli dan bude katedrala zatvorena za turiste i otvorena samo za molitvu pred Gospinim likom. I to bude jako lijepo, zato što ljudi dođu se pomoliti, donesu cvijeće i onda na večer Gospa krene iz katedrale do Gospe od Pojišana. Taj put je, ta procesija je meni nešto jako dirljivo. Zašto? Zato što je tu samo molitva i vjernički ugođaj. Tu nema ni trgovine, nema banaka, nema apsolutno ničega što odvraća pažnju od jednog čina pobožnosti. Molitva krunice, molitva i Gospine pjesme u procesiji dovode do svetišta Gospe od Pojišana, gdje redovito nadbiskup predvodi večernju svetu misu, i vjerujem da svi ljudi koji sudjeluju u procesiji i oni osobito stariji koji dođu do samoga svetišta jer ne mogu ići u procesiji, to doživljavaju kao jedan zaista blagoslovljeni Bogom dani čin pobožnosti, u radosti, u jednoj iskrenoj zahvalnosti Gospi. Tako da svetkovina Velike Gospe u našoj katedrali i u Gospe od Pojišana zapravo tvori jedinstvo. I ono što mene svaki put oduševi, da ne kažem gane, to je kad ide procesija ulicom pa se zaustave na trenutak ispred samostana naših sestara Klarisa, koje već stoljećima mole
za ovaj grad. I kad vidim onda to oduševljenje tog stajanja, kada časne pozdrave našu gospu, sliku majke, a isto tako cijelu procesiju, i vidim oduševljenje tog naroda kada pogledaju u naše klarise. I to je trenutak isto jako, jako upečatljiv. I puno govori Donante. Svakako. Još kad bi se sjetili da je nekadašnji samostan sestara Klarisa bio u stvari tik do katedrale, bio je na jugoistočnom dijelu same palače, to je tamo gdje je danas ona nesretna ruševina, rupa. Iza toga je bio stari biskupski dvor prema kuli jugoistočnoj. Zapravo redovnice unutar same palače su bile na svoj način čuvarice i zaštitnice molitvom toga prostora. Sjetimo se samo sestara Dominikanki nad Zlatnim vratima u Svetog Martina i sestre Klarise, pa onda samostan sestara Benediktinki u Santa Maria di Taurello, gdje je danas kod ribarnice. Ti samostani moliteljica, vjerujem da su, a bilo ih je još nekoliko, držali jedan živi duh vjere u tome prostoru koji je izvorno bio obilježen poganstvom, da, ali je preoblikovan, prenesen je zapravo u ozračje kršćanske vjere. Madonante, mi bismo mogli puno, puno govoriti, puno toga doznat od vas, i sigurno ćemo vas ugostiti još dosta puta u našem studiju. Još bih htjela reći, kad s mora se dolazi nad gradom Splitom koji je prekrasan, dominira zvonik Svetoga Duje i sva događanja koja se lijepa događaju u našemu gradu objave se, da kažem, sa hrvatskim barjakom na čelu našeg zvonika. Zvonik je simbol grada, on se nalazi u grbu grada. On je, što bismo rekli, prst koji je upravljen put nebesa, koji, da, upućuje čovjeka na višu nebo, dimenziju. Da. A sa zvonika čujemo gospino pozdravljenje tri puta na dan. Ja običavam, ako sam na ulici, da kad zvoni gospino pozdravljenje pre križice i izmolite nađe o gospodnji. To mi je tako nekako drago. Nekako osjetim da unatoč svemu u ovome gradu živi duh vjere, da kako na jednom bijelom zidu, ako postoji mrlja, svi će vidjeti tu mrlju. Da. Negativno se uvijek najprije vidi, istakne i o njemu se najviše priča. Ali ima tu i puno dobrote, ima tu, naravno, i puno vjere, ima, naravno, tu puno iskrenosti, puno ljubavi. I to je ono što nas u stvari drži na uzgor. Evo, moram spomenuti, bez namjere da umanjim ovo što ste rekli, mnogi su pokušali sa nekim građevinama nadvisiti Svetoga Duju, pa im nije uspjelo. Bilo je nekakvih projekata, mislim da je to davno završena priča. Svakako u ovom središnjem dijelu grada o tome se nema što reći. Ima nekakvih građevina tu po gradu koje imaju čudne konotacije, koje nisu iz kršćanskog nekakvog miljea, ali s tim nam se nositi. Mi živimo u svijetu koji pokazuje veliki otpor prema kršćanskoj tradiciji, čak na čistoj kulturološkoj razini, do toga da se, primjer je plakat Splitskoga ljeta ove godine, koji je, da, koji je, da, kako bi čovjek neukusan. To je blaga riječ za neukusan. Da. Ili plakati koji su bili za izbore, gdje je na jedan blasfemičan način upravo su korišteni prepoznatljivi motivi poput zvonika Svetoga, da, Duje. Da. Mi vjernici moramo računati s tim da će uvijek javno očitovanje, izražavanje vjere nailaziti na oporbu. Ja sam sebi nekako stavio u pamet da prve subote u mjesecu, kad muškarci na peristilu
mole krunicu da se spustim i da zajedno s njima molim krunicu, dapače smatram da je to u današnje vrijeme potrebno. Bez ikakvog negativnog odnosa prema bilo kome drugome. Ali javno očitovanje vjere nam je potrebno da se utvrdimo u vjeri. Isus je rekao svetome Petru, kad dođeš sebi, učvrsti svoju braću u vjeri. Mi smo dužni kao pastiri crkve, počevši od biskupa do svećenika, redovnika, potvrđivati i utvrđivati u vjeri. Dakako, svatko ima svoj način i neke svoje mogućnosti. Neko će to učiniti propovijedanjem, neko će učiniti jednim razgovorom sa ljudima, molitvom, pa čak i u zatvorenom prostoru. Neko će učiniti kroz umjetnička nadahnuća, umjetnička djela, ali dužni smo potvrđivati vjeru i učvršćivati se u vjeri. To vam je kao stablo koje ima korijen evanđelje, koje ima svoje deblo nosivo, koje je određena struktura, pa ako hoćemo i sakramentalna struktura crkve, i koje ima svoje grane i svoje lišće kroz koje ga diše i plodove. I plodove, i plodove koje treba donijeti. Da bi se to dogodilo, treba i zalijevati, treba i sunca, treba zdravog okoliša. Meni se čini da danas najpresudnije u svemu je zapravo pitanje obitelji i odgoja. Nekad mi se postave pitanja iz evanđelja po Luki znamo da je Isus, odnosno imamo par izvještaja o Isusovu rođenju, djetinjstvu, i onda imamo jednu rupu, tako reći, sa jednim malim odlomkom kad mu je bilo 12 godina do početka njegova javnog djelovanja. U tom dijelu u kojemu se ne priča što se je događalo, događao se je rast u obitelji, događao se je, mogli bi slobodno reći, odgoj. Ako se to ukloni, da, onda će puno toga krivo, nažalost, otići. Da. I pravi odgoj se događa u obitelji? Nije bez razloga rečeno daj dite materi. Da. Evo sad se ponovo vraćamo Gospi. Da. Mi smo djeca koja se vraćaju svojoj majci, koji dolaze zapravo s povjerenjem svojoj majci. I u obitelji, kao što otac treba biti lik, dobri otac, na jedan način poveznica sa Gospodinom, koji nam je otac, kojemu svakoga dana molimo se Oče naš. Tako s druge strane imamo Mariju, kojoj bi slika, uzor i na neki način putokaz trebala biti majka djeteta, koja nije samo fizički rodila dijete, nego ga ona nosi kao svoje, kao dio sebe, i u njega udahnjuje duh kojim sama diše. Da. Evo, s tim riječima i s tom svješću idemo mi u susret svetkovini Velike Gospe, u susret našoj nebeskoj majci, majci Mariji. Donante, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji i hvala na izrečenom, i vjerujem da će biti poticajno za mnoge naše slušatelje. Hvala vama što ste me pozvali i dobro došli u našu katedralu Uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo. I još ću jedan put reći hvala vam na vašoj prisutnosti, što vas vrlo često vidimo i oko katedrale i u katedrali, i koji nas uvijek i svojim prisustvom i svojim riječima uvijek nas potičete i vraćate na naše izvorište, našem nebeskom Ocu, a evo i majci Mariji. Ma, Gospodin mi je dao mogućnost da nešto kažem. Zaključio sam i vjerujem da to je i sami smisao, da to je najbolje onda kad je u obliku molitve. Da. A molitva nas dodiruje unutrini, u duši. I kaže Sveti Luka da je Gospa prebirala događaje koji su joj se događali u svome srcu. To je povezivala s Gospodinom, to je
Božje djelo u njezinu životu. I mi zapravo kroz molitvu na jedan način prebiremo događaje vlastitoga života i prepoznajemo u njima Božje doticaje i kažemo na tome Bogu hvala. A onda se sitimo kako je sve ovo prolazno, pa kažemo Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti naše. Amen. Denante, hvala vam lijepo još jedan put na gostovanju u našoj emisiji. Poštovani slušatelji, bila je ova emisija u serijalu emisija u kojima idemo u susret svetkovini uznesenja Blažene Djevice Marije. S nama je bio katedralni župnik Splitske katedrale don Ante Mateljan. Ja sam Zdravka Andrijašević i do ponovnog susreta s vama lijepo vas pozdravljam. Shvaljen Isus i Marija. Sorriso d'amore.
dom Božjeg naroda. Zavirite ispod svodova i doznajte zanimljivosti i povijest katedrala posvećenih uznesenju blažene Djevice Marije na nebo. Dom Božjeg naroda.